Ovo je 12. festival po redu i već bi bio i 13. da nismo pazirali jednu godinu korone. Svaki put i svake godine sve uspješniji i sve bolji. Amaterska produkcija je sve jača, sve bolja, ima fantastičnih komedija u našoj lijepoj Hrvatskoj, ali ima i van nje. Ali opet u konačnici najvažnija je publika. Ta naša bjelovarska publika koja je imala stvarno priliku uživati ovih dana, ovih 8 festivalskih dana, u 8 prekrasnih predstava i 2 predstave za djecu. Predstave su bile dobre, bio je težak zadatak uopće izabrati koja bi između njih bila i najbolja, i od glumaca i od svega, tako da eto, malo smo i dodijelili više nagrada nego što smo planirali. Amaterizam kazališta zapravo je po meni, ja tu je govorim, temelj kazališta uopćenito i kao tako treba se čuvati, treba ga definitivno njegovati, jer ti ljudi koji rade u tim kazalištima zapravo i žive ta kazališta, njeguju neku svoju kulturnu baštinu i definitivno ih treba podržavati u tome. Za nas je stvarno velika čast i veliko zadovoljstvo igrati pred bjelovarskom publikom, jer kao što je to bilo i 2016. godine, tako i ovoga puta publika je bila zaista predivna. Dakle, ozračje koje je vladalo, atmosfera tijekom igranja predstave bilo prekrasno za nas, a evo, festivalsko povjerenstvo je odlučilo dodijeliti čak 7 nagrada i za nas je to ogroman uspjeh i od srca još jednom želim zahvaliti Maji na pozivu za sudjelovanjem na Komedija Festu, a evo ujedno i dragoj publici i festivalskom povjerenstvu. Kako to da si odabrala baš komediju od svih mogućih žanrova, na primjer, mogu se ići općenito? Pa mislim da širokim masama ljudi je život sam po sebi previše izazovan, nažalost i čemeran i tužan, pa onda sam htjela da naša publika dođe u kazalište i da jednostavno se opusti i smije.